Program je započeo postrojavanjem okupljenih pripadnika postrojbe iz Pekijevskog doma kulture, gde su se nazočnima obratili Ante Slavić, predsjednik udruge, načelnica općine Lidija Slavić u ime grada Knina, Dragan Miličević, te na koncu državni tajnici Ivan Vukić Niper i Josipa Rimac. Ova bojna je ustrojena prije 27 godina formalno, premda su ovo momci koji su ušli u sastav bojne bili kao dragovoljci od 90. godine u rezervnom sastavu policije, 91. godine kroz razne postrojbe Hrvatske vojske koje su formirane na području Šibensko-kninske i Splitsko-dalmatinske županije, znači bili su 113. brigadi, 142. brigadi, bili su 126. brigadi, tako da ovo je formalno samo ustrojena bojna kao samostalna bojna i na taj način su dobili svoju zonu odgovornosti i na čast svih njima odradili svoju zadaću uspješno kroz Domovinski rat. Kijevo doživljavam i kao sastavni dio svoje velike obitelji u punom smislu te riječi i da su uvijek emocije kada smo u Kijevu, kada slavimo ovako velike obljetnice prisutne, da se vrati i evociraju uspomene iz djetinjstva i nikada ne smijemo zaboraviti gdje su krenule prve barikade, gdje su bili prvi napadi na hrvatsko stanovništvo, da nekolicina nas Hrvata koja je živjela u Kninu promatrala je događanja u Kijevu, otpor Kijeva i znala je što je to što se sprema svima nama. Čelni čovjek udruge je zahvalio svima na dolasku te u par rečenica prepričao rad udruge izvijestivših o nedavno sjajno odrađenom poslu o povlačenju financijskih sredstava iz EU fondova. Evo, ova udruga Kninske bojne se natjecala i Evropski socijalni fond. 99,9% da smo prošli. Vrijednost projekta je 1.232.000 kuna. Mnogi od vas ne znaju to. Uskoro slijedi potpisivanje. Tu će biti ljudi zaposleni. Poseban, ali dragi gost na svečanosti je bio general Hrvatske vojske Rahim Ademi, koji se ukratko prisjetio herojskih dana obrane domovine. Ovi vojnici ovdje su dali jedan ogromni doprinos u tijeku Domovinskog rata. Uvijek su bili na prvoj crti, znači tamo gdje se ratilo, tamo gdje je bilo fajt, one su pokazali jednu izuzetnu hrabrost i odlučnost u oslobođenje celokupne naše lijepe Hrvatske. Zapovjednik samostalne kninske bojne na samom početku je bio bojnik Marko Gojević, a dozapovjednik pukovnik Milan Maloča. I evo je manje više medijski prepoznatljivo na samog početka Domovinskog rata, od prvih barikada i ogromnog angažmana, znači hrvatskog stanovništva u cijeloj ovoj uličkoj kotlini, osobito stanovnika Kijeva. Znači, svi znamo početak Domovinskog rata, okupacija od strane korpusa JNA iz Knina i poslije angažiranje, aktivno uključivanje skoro 100%-nog kijevskog stanovništva, vojno sposobnog u postrojbe Hrvatske vojske. Jedna od tih postrojbi je i evo Kninska bojna koja je prvim preustrojem Hrvatske vojske odlukom vrhovnika Franje Tuđmana u 7. mjesecu 1992. osnovana kao samostalna domobranska bojna Knin sa zadaćom da okupi sve vojne obveznike vojno sposobne sa bivše područja općine Knina, gro znači hrvatske nacionalnosti koji su bili raseljeni od Zadra, Šibenika, Splita. I embrio te samostalne domovinske bojne Knin, to je protudiverzantski vod od Kijeljana i samostalna satnija Kijevo koja je već egzistirala od 90. i 91. i polovice 92. na Sinjskom bojištu u okviru ili krilu 126. tada brigade Hrvatske vojske. I preustrojem samostalna domovinska bojna Knin ulazi operativno pod zapovjedanje 126. domovinske pukovnije. Posljednog priznanja na koncu svečano su se dobili Ante Nadobir, tadi Šutra, general Rahim Ademi te kralj dijaspore Mate Bulić. Samostalna bojna Knin cijeli Domovinski rat držala je prvu crtu na Dinari. Većina pripadnika bojne uključila se u rat 1990. godine i sve do dolaska u Knin i Kijevo sudjelovala gotovo svim oslobodilačkim akcijama Hrvatske vojske. Cijene gledatelje, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje. Mi smo u 187. emisiji na prvoj crti obrane jedine nam domovine Hrvatske. Ova emisija će biti posvećena, recimo to tako, kijevsko-kninskoj bojnoj, točnije rečeno samostalnoj domobranskoj bojnoj iz Knina. Više gradova i mjesta u našoj domovini
postalo je, nažalost, tijekom Domovinskog rata simbol stradanja i otpora jugočetničkoj agresiji. A u toj priči svakako jedan od bitnih simbola je naše Kijevo, ponosno hrvatsko selo Kijevo, odakle nam dolazi do zapovjednika spomenute pozdrobe, a on je umirovljeni pukovnik pobjedničke hrvatske vojske Milan Maloča. Milane, dobrovečer, poštovanje. Hvala vam što ste potegli iz vašeg Kijeva, a kako emisija ide u oči ovog trostrukog blagdana hrvatskog naroda, odmah na početku čestitam veliki blagdan, dan pobjede domovinske zahvalnosti, te dan hrvatskih branitelja i vama i cijeloj hrvatskoj oružanoj sili. Dobro večer, hvala vama, hvala televiziji Jadran što imamo prigodu u oči dana pobjede reći nekoliko riječi o simbolu otpora i obrane domovine, to je Kijevo i to je Knin. I o samostalnoj domobranskoj bojnoj Knin. Da, u uvodu smo, Milane, vidjeli kratak prilog što smo ga snimili nedavno zajedno u vašem Kijevu. Dosta dragih ljudi, naš prijatelj generala Demi, Niper Vukić, Josipa Rimac, iz Asanskog grada Knina, Šibensko-kninske županije, ali u prvom redu brojni branitelji, čak iz Herceg Bosne, došao nam je i Mate Bulić i on je dobio vrijedno priznanje, pa Ante Nadomir Tadić Šutra. Jedna lijepa zaista priča u vašem Kijevu. Tako je. Znači, cilj i udruge branitelja Kninske bojne je promicanje istine. Jer ako u Domovinskom ratu na temelju istine nećemo pričati, fakat je činjenica, mislim da je vrijeme što odmiče od samog Domovinskog rata da postoji bojazan da neke stvari dolaze u zaborav, a da postoje sigurno snage u našoj državi koje žele u jednom dijelu čak i podcijeniti ili zanemariti doprinos kako mjesta, tako pojedinaca i postrojbi hrvatske vojske u veličanstvenim pobjedama i konačnoj slobodi koju Hrvatska punim plućima živi od dana pobjede i domovinske zahvalnosti. Da, ali moramo reći da i postoje i televizije i ljudi i novinari koji uprkos svim tim otporima želimo pričati, želimo svjedočiti istinu o domovinskom ratu. Tako je, još jednom zahvala vama, vašoj emisiji na prvoj crti, kroz koju je 186 ili 7 već hrvatskih branitelja. Da, vi ste 187. Tako je. Još jednom vama zahvala, jer bez prve crte i takve emisija, bez istine, mislim da pomalo ulazimo u zaborav i domovinski rat i doprinos koji smo osobno i kao postrojba na kraju krajeva cjelokupna hrvatska vojska dala u obrani domovine. A sad ajmo mi odmah na posao, ajmo se vratiti u te 90. godine. Na sam početak bili ste i jeste uvijek u okruženju. U tim hrvatskim selima su živjeli pretežito ljudi pravoslavne vjeroispovijesti, Cetina, Civljane, pa poslije prema Kninu, mjestu pobune, govorimo o 90. godinama. Vi ste odmah krenuli na policijsku akademiju i tog 5. kolovoza, simbolike radi, poslije će se to pokazati jednom od najljepših datuma u hrvatskoj 14-stoljetnoj povijesti. Vi ste bili postrojeni u Zagrebu u dvije bojne, ako se ne varam, pukovniče, sa 1800 pripadnika u toj grupi nazvanoj prvi hrvatski redarstvenik. Kako je to tada izgledalo? Pa tako je, znači, 5.8. na poziv vrhovnika, tada predsjednika države, Franje Tuđmana, mladost Hrvatska, odaziva se u te prve postrojbe hrvatske policije. Startno se znalo da, pored policijskih zadaća, da će te zadaće imati i zadaću oružane sile ili formacije koje bi u datom trenutku trebale braniti novoizabranu mladu hrvatsku vlast. Dolazimo u Zagreb, znači u kontingentu 50-ak prvih hrvatskih redarstvenika iz Kijeva i u tom kontekstu Kijevo je dalo ogroman doprinos. Znači u 1800 samo iz jednog mjesta Kijeva je bilo 50 uz jedno desetak 15 njih iz Knina, Vrpolja, Potkonja i Biskupije. I gore je, ali uz svakodnevnu obuku na psihofizičkim aktivnostima. Imali smo obuku, znači iz pješačkog naoružanja, obuku iz osobnih ili temeljnih policijskih zadaća. Svi znamo što se dešava kroz kolovoz, koliko je toliko u jednom dijelu miran. Do eskalacije istoga dolazi, znači pobunom ili samo proglašenjem Republike SAO Krajine, gdje se iz temelja mijenja i pozicija i uloga
i toga prvog hrvatskog redarstvenika, gdje ljudi idu na teren ugrožena područja po Baniji, po Lici, istočnoj Slavoniji, isto tako u Dalmaciji. Ja sticam okolnosti ostajem u specijalnoj postrojbi za posebne namjere, namjene na Tuškancu, gdje uz isto tako nadograđivam sebe u taktičkoj borbenoj obuci i u jedno vrijeme sam u osnovnoj pratnji tadašnjeg ministra obrane generala Špegelja. I onda, iza krvavog Uskrsa, donosim odluku, jedan od rijetkih specijalnih postrojbi, mislim da u 4. gardijsku brigadu smo došli samo ja i jedan Stipan Tojčić uz ekipu Kumrovčana, znači to je ekipa koja je mlađa redarstvenica koji su 11. mjesecu 90. došli i dali smo svoj doprinos u formiranju 4. gardijske brigade, znači to je 1.6.1991. godine. Da, krajem 90. godine vi ste Pukovniće pristupili ste u postrojbe specijalne policije za posebne namjene Tuškanac. Tako je. Znači, rekao sam, znači, to je jedinica koja je bila stacionirana na Tuškancu, to je iznad Ilice 400-500 metara. To je postrojba koja se osiguravala tada prvi stožer obrane Republike Hrvatske, znači u kojem je stolovao ministar tadašnje obrane, jel? Da, sve do... prve zadaće su bile čuvanje vitalnih osoba, objekata. Vitalnih objekata i osoba značajnih za obranu domovine, tako se to zvalo. Uz osiguranje, znači, utakmica, sportskih događanja, kulturnih događanja, evo mogu navesti, znači, da je baš moja postrojba, znači, ta sa Tuškanca osiguravala postavljanje spomenika ili vraćanje Bana Jelačića na trg Bana Jelačića, da je moja postrojba ta Tuškanac osiguravala i prvu međunarodnu nogometnu utakmicu Hrvatska-Amerika u Zagrebu. Ej, moja malenkost je bila dolje na tartan stazi. Vi sa prvim pogotkom našeg Aljoša Jasanovića. Tako je. I bio sam, evo, ima prigoda da bude na tartan stazi, znači točno po središtu zapadne tribine. Da, ajmo se mi vratiti malo na vaše Kijevo. Tom ćemo posvetiti gotovo cijelu emisiju. Taj hrvatski ponos i znamo one prve pjesme Pusti jedan cvit, bili cvitak iznad Kijeva. Tom mjestu posebno značenje dao je hrvatski vrhovnik. Želio je pošto poto poslati poruku pobunjeni Srbima. Kijevo je bilo i bit će srce Hrvatske. Pa Kijevo je inače zemljopisno na jednoj poziciji gdje je kroz svoju povijest doživjelo nevjerojatne traume. Jel? Osobito ga je obilježio drugi svjetski rat, ogromni gubici, znači od strane osloboditelja, jel, koje danas povjesničari suvremeni zovu, jel, antifašisti i tako dalje. Crkva naša domicilna koja je dva puta kroz drugi svjetski rat rušena i ogromne žrtve, znači 400 i nešto što je poginulo, što nestane. Jel. Kijevo je specifično po tome što su ga obilježili i veliki zločini od strane partizanskih postrojbi, naročito je u ove dane, znači 27.7.44. gdje su poklano 20 žena po Kijevu, jel? Niko nikada o tome nije niti pričao, niti razgovarao i trebao bi možda Markovina ili Jakovina ovi povješćati doći i da se na licu mjesta uvjere o čemu je ili o čemu je riječ. To je bilo. I Franjo Tuđman je uistinu prepoznao. I Franjo Tuđman i to je jedna činjenica je 90. uoči višestranačkih izbora bio u Kijevu. Bio je u Kijevu, znači tajno, jer je u to vrijeme bio praćen, ali to je vrijeme prijetilo, znači Hrvatskoj, ugašenje hrvatske demokracije, govorimo o stvarima prije prvi parlamentarni izbora i tada je ono organizirano ljudstvo što je bilo oko formiranja HDZ-a u jednom dijelu i mobilizirao i dao joj nadu i poticaj da treba na tome prostoru ostati, da politički treba djelovati, a sve s ciljem stvaranje suvremene i nezavisne države Hrvatske. Da, pukovniče, znali ste i sami ruku na srce da je gotovo bilo pa nemoguće sa tim puškama, sa tim oskudnim streljivom braniti Kijevo. Kijevo je branilo sve što se moglo kretati, recimo to tako, samo 160 muškaraca, civila i redarstvenika sa lakim naoružanjem. Na Kijevo je u toj agresiji 27. kolovoza 1991. u nastavku tog dana pala je, nažalost, i Vrlika. Na Kijevo je ispaljeno, i to zbog svega ovoga uvoda što ste vi rekli, koje je bilo uvijek trn u oku pravoslavcima, vjerujem da ni danas ništa manje intenziteta nije ta mržnja prema Kijevu. Ispaljeno je gotovo 1500
granata iz minobacača haubica tenkova Weberova i čak je bačeno 16 kazetnih bombi. Tako je. Znači, kad su konkretno bila borbena djelovanja na Kijevu i Vrlici, ja sam tad kao pripadnik 4. gardijske brigade nalazio se u Vrlici. Znači, bio sam u jednoj borbenoj skupini 40-50 ljudi, imali smo specifično zadaću pored obrane Vrlike izvršiti u datom trenutku spoj sa snagama hrvatskih snaga koje se nalazili u tada okruženom Kijevu. Pored ovih 150, mislim da je to riječ o domicilnom stanovništvu koje je organizirano kroz dio policije, dio kroz pričuvnih snaga, treba napomenuti da je uoči pada Kijeva, mislim dva dana, došlo negdje oko 150-180 pripadnika 4. gardijske brigade preko Vrlike Svile u cilju obrane toga Kijeva. Međutim, silina napada i snaga neprijatelja u tom trenutku je bila takva da je bilo skoro nemoguće braniti Kijevo i Vrliku, iako ja emotivno i dan danas razmišljam da se sasvim drugačije to moglo organizirati, da je bilo možda više organizacijske pameti, da je bilo više možda vojnog znanja, ali šta je tu je? Jeli, Kijevo je palo, narod je doživio egzodus, Kijevo je u 24 sata sravnjeno sa zemljom, bilo je žrtava, zarobljeno je, jedan je poginulo, pripadnik znači te civilne zaštite, 30-40 je civila zarobljeno, mislim da je oko 40 pripadnika i 4. gardijske brigade u tom trenutku bila zarobljena i cjelokupno stanovništvo je doživjelo egzodus preko Svile, pravac Drniš, to su znači poznati pravci, znači to su bjegovi gdje se u Drugom svjetskom ratu kijevski narod bježao i nalazio sebi pribježište i sigurnost okolici Drniša, čak i južnije prema Splitu, Trogiru i dijelovima dalmatinske zemlje. Da, pukovniče, kažete, Kijevo je sravljeno sa zemljom, spaljeno, sve što se micalo, a imalo je hrvatski identitet, je uništeno. Znate li osobno tko su ti nalogodavci, tko su ti izvršitelji? Pa zna se, zapovjednik oklopne, jel? Postrojbe bio je tada pukovnik ili Đukić, on je poslije general Đukić, jel? On je na medijima i prepoznatljiv, gdje su hrvatske žene, znači žene iz Kijeva, dale prvi otpor toj oklopnoj jedinici koja je ušla u Kijevo, visajući se od cijevi tenka, jel? Mislim da to postoje TV prilozi iz toga vremena. Mladić se zna da je bio zapovjednik tih snaga koji je uz marće u policiju, koji je zapovjeda vojnom formacijom i on se javno i hvalio na račun toga Kijeva. Mislim da mu je i krimen u njegovoj konačnoj presudi ili osudi pred Haškim sudom da je u tom dijelu uzet i kontekst, znači zločine ili događanja vezano i za samo Kijevo, a isto tako i za Marće koji je isto tako osuđen, znamo kako je završio. Nakon tog egzodusa bili se sa tim ljudima uplašenim, prestrašenim, tužnim, jadnim i nazovimo je kao god hoćemo, tinjala je nada i vjera u povratak. Jesi li tada vjerovali hrvatskom vrhovništvu da Kijevo i ostali hrvatski gradovi, sela, mjesta će biti izdani ili ste vjerovali da će se sve to vratiti tamo gdje je mjesto u ustavno-pravni poredak naše domovine? Pa ja osobno nikad nisam sumnjao, jel, u povratak ili u mogućnost bilo čega. Sigurno da je bilo sumnje i da je bilo preispitivanja zašto, kada i tako dalje. Međutim, hrvatski čovjek, osobito kad govorimo o Kijevu, on se padom Kijeva odmah uključio znači, u postrojbe hrvatske vojske, znači to je protudiverzantski vod na području Sinjske bojišnice i unutar sastava 126. tada brigade hrvatske vojske. Znači, taj PDV ima značajnu ulogu, znači to je negdje oko 40 pripadnika iz Kijeva, ojačani i osnaženi sa pripadnicima Hrvatske gorske službe spašavanja sa Stipom Božićem, imali su diverzantska izviđanja cijelu, znači tu 91. 92. zima. Taj PDV vod ima ogromnu i značajnu ulogu u obrani Donje Rujana, znači bitke ili borbe za Livno. Isto tako pripadnici unutar 126. brigade s područja Kijeva imali su značajnu ulogu u aktivnoj obrani, znači Svile i Sinjske bojišnice. Isto tako velik dio je bio i sudionik unutar taktičke grupe 3 dolje na samom južnom bojištu. Tako da su oni uvijek kroz postrojbe hrvatske vojske bili tu, znači na prvoj crti i uvijek si vjerovalo da se u Kijevo mora vratiti. Znači, to je
Da, moramo reći da je bojnom zapovjedao Marko Gojević, koji je također bio na vašem mjestu gost naše emisije. Vi ste bili njegov zamjenik, pomoćnik. Veliki dio terena, već ste dijelom i odgovorili, ste proveli na sinjskoj bojišnici. Ajmo malo kratko u par rečenica, koji dio terena ste pokrivali, tko su vam bili susjedi s jedne i s druge strane? Da. Pa ovako, znači, sa srpnjom, temeljem odluke Vrhovnika, ustrojava se samostalna domobranska bojna Knin, u čiji sastav tada ulazi, znači, pripadnici protivdiverzantskog voda i pripadnici, vojni obveznici s područja Kijeva, sela Uništa, koji su već se nalazili u postrojbama, znači, 126. brigade. Negdje u 11. mjesecu, znači 92. čak mi nismo ni znali da postoji samostalna domobranska bojna u formalnom smislu ustrojena. Ostvarivamo kontakt tada sa povjerenikom vlade za grad Knin u Šibeniku i Uredom za obranu. Isto tako za grad Knin koji je funkcionirao isto u Šibeniku u smislu aktivnijeg mobiliziranja vojnih obveznika sa područja kako Knina, tako i Kijeva i sela Uništa koji su tad bili razmješteni u Sinja, Splita, Šibenika, isto tako dio vojnih obveznika iz Knina i njegovih okolnih mjesta koji se nalazi u Zadru. I sve je to kulminiralo, znači, iza Maslenice, gdje smo u travnju 1993. izvršili mobilizaciju negdje oko 150 pripadnika. Od toga smo formirali još dvije satnije, znači satnija Sinj i Šibenik i satnija Zadar. U ovoj zadarskoj satniji bilo je negdje zbog nepopunjenosti oko 40 ljudi. Ti su dečki odradili strašan posao, znači, na položajima Prkose Zrilići nasuprot Škabrnje. I operativni su bili podređeni 7. domobranskoj pukovniji. U izuzetno osjetljivom trenutku, znači to je vrijeme, par mjeseci iza same operacije Maslenice. Dok je ova satnija iz Šibenika i Splita uvučena na prostor Vrdova sinjske bojišnice, gdje uz ovu samostalnu satniju Kijeva, već formiranu, drže crtu jug će staje Rakanovac, da bi u operaciji Peruča u prvom mjesecu 1993. godine izvršili pomak cjelokupnog toga dinarskog crtu, povukli i zauzeli poziciju Peratovac i Magle, to je kota, to je bitno istaknuti, 1455 metara ima, koji je, znači, od prvog mjeseca 1993. hrvatski vojnik drža sve do, tako reći, u završnje operacije, jer to je kota koja ima svoj značaj iz razloga što je s nje krenula i zima 1994. I poslije je ta kota bila i zapovjedno mjesto i operativne grupe, čak i dijelova zbornog područja. Znači, prostor Dinare ili te sinjske bojišnice zahtjeva ne samo bio u smislu ugroze od neprijatelja, jel? On je bio značajan što je to bio i spoj i vez iz zbornog područja i 126. poslije operativne grupe sa snagama HVO. Osjetljiv je bio iz toga razloga što je pored neprijateljskog mogućnosti i ugroze ili djelovanja postojala, gore je trebalo opstati. Znači, to su bili nevjerojatni vremenski uvjeti gdje je bilo zimskom razdoblju, znači snijega po metar, metar i po dva, gdje smo čak poučeni iz ranije neki promašaja u smislu organizacije kako u sustavu vođenja i zapovjedanja nastavljeni sve to nadoknuti i nametnuti jedan standard na sinjskoj bojišnici, na koji način, kako treba postrojbu organizirati, kako zapovjedati. I iz toga razloga smo, mogu se pohvaliti slobodno, da smo dobili sva priznanja, znači kako zapovjednika zbornog područja generala Gotovine u nekoliko navrata. Imamo i pohvalu ministra tada obrane Bobetka, a isto tako mislim da je jedan od rijetkih domobranskih postrojbi koja ima direktnu pohvalu od vrhovnika tada oružanih snaga doktora Franje Tuđmana, govorim o 94. kao najboljoj domobranskoj postrojbi. Da, Milane, jedna pohvala prošle godine, tako je to čovjek emotivno doživio, gotovo nas je sve rasplakao. To je bio onaj govor prošle godine kad smo bili svi zajedno na obilježavanju pada Kijeva. Vjerujem da znate o kome pričam, o generalu Marku Lukiću, kada je rekao prilikom onog postrojavanja u Zagrebu, i vi ste u uvodu emisije rekli, mislim da će to naši gledatelji zapamtiti svaku vašu riječ, 1800 ljudi iz cijele Hrvatske, iz jednog malog mjesta, 50 ljudi. Tako je. Evo, general Lukić, ne znam, nema se šta o njemu reći, jel? U svakom slučaju, ko god dođe u Kijevo, Kijevo je, što je rekao i brigadir Vukić prije neki dan u Kijevu,
On je stožerna točka obrane domovine i sigurno je i 90. i 91. puno da, u smislu imobilizacije hrvatskog čovjeka, osobito u ovom našem području Dalmacije, sinonim je stradanja i sinonim je i tako reći pobjede i slobode, jel? Jer u Kijevu je oslobođeno i u isto vrijeme, znači kada je i Knin, znači 4. na 5. 8. 95. Iako se u posljednje vrijeme možda tome ne daje značaj zbog samoj blizine Knina i ne treba razvodnjavati samo proslavu ili Oluju u Kninu, Dan pobjede, no u svakom slučaju Kijevo je i u tom dijelu prepoznatljivo kao i jel, ala Knin, a da ne govorimo o 90. i 91. koliko je dao doprinose, evo konkretno u mobilizaciji, mislim da je general Lukić mislio u tom smislu na taj dio. Da, malo bi se spomenuli nekoliko puta detalj, suradnja, zajedništvo, domoljublje sa pripadnicima Hrvatske vojske, sa pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Nažalost, danas, zahvaljujući i onim, da ih sad ne reklamiramo, u navodne znakove povjesničarima koji žele razvoditi tu priču u suradnji, bez Hrvatskog vijeća obrane i obrnuto, bez pomoći Hrvatske vojske sa pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, teško bi se ustrojila ova crta. Govorimo o zimi 94, o pomoći obrane Livna. Jednostavno, to je jedan nacionalni korpus koji je jedna duša, jedno tijelo. Pa malo prije sam spomenuo obranu Livna, znači gdje su konkretno pripadnici PDV-a ogromnu ulogu i to kao topnički osmatrači odigrali u samoj obrani Rujana. Da se donje Rujane u tom trenutku pale, ne znam kako šta bi se završilo sa obranom Livna, šta bi se završilo i konkretno ili koji bi pomog doživjela Sinjska bojišnica. To su dečki koje ja osobno pozdravljam, Mačka, pozdravljam Švrću. Sad ne mogu se sjetiti svi ti dečki iz Donjih Rujana koji tamo žive, postoje i koji pričaju istinu. Znači ja kad govorim istini, znači evo neka ova crta dobije, da doprinos tome. Ima jedno sveto mjesto, znači na izlazu iz Rujana prema Čaprazljama, jedno spomene obilježje velebno, evo gdje bi trebalo cijela Dalmacija da ode i da vidi o čemu je tamo riječ, da vidi koliki je broj poginulih u obrani Livna, koji su to dani bitni. Tad se nije branilo ni ono, tad se branio i Split i branila se cijela Dalmacija. Da, prenijeli ste riječi, evo, imali smo ovu emisiju Dani obrane Livna, znamo kada su bili od 13. travnja do 23. do blagdana Svetog Jure, od tih 10 dana i točno to, pukovniče, dva prijatelja su tu sjedili gdje ste vi sad, rekli su: dragi moji prijatelji i naši gledatelji, morate znati, nismo mi tad branili ni samo Livno, ni Livansku bojišnicu prema Tomislavgradu i prema istočnim dijelovima Livanskog polja. U tim trenucima branio se Split, ma koliko to čudno nekima zvučalo. Evo, ajmo mi, u zadnjih smo 5 minuta. Moramo, često spominjete vama dragu postrojbu, a to je 126. domobranska pukovnija, 94. i 95. Pri kraju rata vi ste, Milane, zapovjedali prvom pješačkom bojnom spomenute postrojbe. Tako je. Znači, tada zapovjednik operativne grupe Sinj, brigadir Kotromanović, je procijenio da ja mogu voditi ili zapovjedati prvu bojnu. Ja sam to objeručke prihvatio. I s tom bojnom sam napravio čudo. Nisam napravio ja, napravili su moji pomoćnici, suradnici, a toga ništa ne bi bilo da taj sinjski čovjek, jel, ili hrvatski domoljub, nije dao sebe u sve ono što se organiziralo, planiralo i što se provelo. Znači, pripadnici 126. domobranske pukovnije dali su neizmjeren doprinos obrani domovine. General Gotovina, kad smo imali prostorijavanje iza Oluje, čini mi se kraj kolovoza u Sinju, rekao je da je ponosan što stoji pred vojnicima najbolje postrojbe, tako reći, zbojnog područja. 126. je odradila takve zadaće da je konkretno prva u navalnom valu bila u zimi 94. Poslije uvijek uz bok 4. i 7. gardijske brigade, skok 1, skok 2, osobito u ljetu 95. A o Luji da ne govorimo, znači imali smo glavni pravac napada operativne grupe Sinj, uz pomoć 144. a isto tako naše 6. Splitske domobranske pukovnije koja je dala ogroman obol pobjedi i samoj operaciji Oluja kao snage operativne grupe Sinj. E sad, već sam spomenuo Oluju, ajmo samo kratko par podpitanja. Gdje ste vi osobno u tom trenutku bili? Pa ja sam bio zapovjednik snaga na glavnom pravcu. Znači, prva bojna 126. je bila glavna snaga operativne grupe Sinj, pravci Moništa,
kvartir, jeli, Glavaš Veližić i Kijevo. Prvi dan operacije se odradio do 10-11 sati i sutra dan uvođenjem snaga 3. bojne i izvidničkih dijelova 126. Daunanske pukovnije obuhvatom Cetinskog polja i direkt preko Cetine. Mi smo 5.8. negdje oko 10-11 sati bili u centru Kijeva. E tad je to trebalo osjetiti. Mislim da postoje video zapisi gdje hrvatski vojnik, taj domobran, pripadnik 126. Domobranske pukovnije, skupa sa Kijevljanima i Knjinjanima, plače u centru Kijeva, ne znajući da je oslobođen Knin, kaže, ušli smo prvo oslobođeno hrvatsko mjesto. Da, evo, ja sam se naježija, gotovo ste me doveli do suza. Zaista je to bilo emotivno doživjeti. Što ste tad zatekli, koga ste vidjeli? Pa ništa, to je sve izraslo, sve je bilo zapušteno. Jednostavno, Kijev je bilo neprepoznatljivo u smislu komunikacije, u smislu... Otišao sam poslije, više smo to pliskao prema Kninu i u noćnim satima kad sam se vraćao, otišao sam tek tada, 5. na večer, pred vrag do obiteljske kuće. I nisam mogao vjerovati, to je iz sredine kuće narasla drača, debljine fi 30 cm, jer sve porušeno, zaraslo, tako da... No, očekivao sam tako nešto iz jednog razloga što zbog vremena 4-5 godina to je učinio svoje i... Ali Kijevo danas piše jednu drugu povijest, opet onu kako mi smo željeli. Kakvu sad za kraj emisije pukovniče možemo poslati poruku našim gledateljima, hrvatskim braniteljima, obiteljima poginulih hrvatskih vitezova, to uvijek napominjem. Kako sada poruku ovdje iz našeg studija uoči ovog sa blagdana smo počeli, a to Oluja i zaslužuje. Kakvu poruku možemo poslati? Pa jednostavno znači da je samo lijek u istini, jel? Nema onoga hrvatskog branitelja koji nije doživio traumu. Kroz ovo vrijeme masu je nas doživjelo neko svoje ozdravljenje, jel? Međutim, ako nećemo pričati o Domovinskom ratu i biti promicatelji te istine, a tu istinu samo zna onaj čovjek sa prve crte. Zato je u prilogu ova emisija. I još jednom zahvala znači da promičite tu istinu i neka vam sugovornici uistinu budu oni ljudi koji su bili na prvoj crti, što su i do sada, i neka govore, to je istina iz prvog rukava. A za obitelji, poginulih branitelja, šta reći, velika hvala i zahvala. Mislim da je domovina u jednom dijelu hrvatskoj populaciji, braniteljima koja je preživjela, odala zahvalu kroz neke mirovine, ali je to nedovoljno, znači, ako ne dođe do ozdravljenja, svakoga nas, jel, koji smo bili naročito od prvoga dana, jer ta zahvala samo se može postići unutarnjim mirom i promicanjem ili pričom istine o Domovinskom ratu. Hvala vam što ste bili s nama. Bog vam dao zdravlje, puno sreće, osobnog zadovoljstva vama, vašoj obitelji i našem simbolu srpskog otpora vječno hrvatskom Kijevu. Hvala vama i pozdravam svim hrvatskim braniteljima sa prve crte. Evo, cijenjeni gledatelji, poštovani gledatelji, pričali smo o kninskoj bojni, domobranskoj bojni. S nama u društvu bio je dozapovjednik Milan Maloča. Pjesma kaže o hrvatskom kraljevskom gradu Kninu. Ja sam Stina Pradidova, ne dirajte mi, dajte mi braćo malo mira i tako dalje i tako dalje. Sve vas pozivamo 5. kolovoza na taj velebni datum. Dođite svi u hrvatski kraljevski grad Knin. Pa da još jednom odamo počast svima onima koji su sudjelovali ne samo u toj operaciji, nego u svim povijesnim bitkama pobjedničke hrvatske vojske. Za kraj, pozdrav jasno domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima poginulih hrvatskih vitezova i na kraju, kao uvijek, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, ma gdje god bili.